Stručnjaci se slažu. Ulaganja u računalnu sigurnost nikada dovoljno. Pitanje zaštite sustava, ali i osobnih podataka i digitalnog identiteta samo su neke od tema koje su dominirale ove godine. 2009. godina je na području računalne sigurnosti započela vrlo burno. Svjetske mreže poharao je konfiker koji se širio milijunima računala, koristeći propust u Microsoftovim Windowsima. Od virusa u protekle godini nije bio pošteđen ni jedan operacijski sustav. Razmjerno udjelima najpodložniji napadima bili su Windowsi, nakon toga slijedi Apple, Mac OS X. Za kućne korisnike Linuxe i u 2009. godini smatrao najsigurnijim sustavom, što duguje kvalitetnoj izvedbi, ali i malim udjelom na tržištu, zbog čega hakerima jednostavno nije zanimljiv. Računalni virusi i dalje su najveći protivnik osobnih računala. S porastom popularnosti društvenih mreža, zlonamjerni hakeri su pronašli još jedan način za njihovu distribuciju. Facebook i Twitter tako su, osim za online druženje, postali kanali za distribuciju malicioznog softvera. To se radi o tome da napadač uđe u razgovor sa korisnikom, sprijatelji se s njim i onda ga traži ime mame, tate, svog ljubimca. Vrlo, vrlo često, znači u jako velikom postotku ljudi upravo imaju takve pasvorde i sa takvim onda je vrlo lako ući u sam akaunt. Protekla godina ostaće upamćena i po prvim virusima za iPhone, što nagovještava kako će se problem sigurnosti širiti i na mobilne uređaje. Takva situacija nikoga nije previše iznenadila, posebno danas kada se mobiteli sve više koriste za pristup internetu i internetskim servisima. U poslovnom segmentu područje računalne sigurnosti najmanje od svih je pogodila recesija. Sigurnosne tvrtke bilježile su uobičajene prihode, a konferencije posvećene sigurnosti redale su se jedna za drugom i u Hrvatskoj. Sigurnost i u 2009. ostaje najveći problem u informatičkoj industriji. Broj prijetnji raste svakodnevno. Procjenjuje se da je zbog manjkavosti sigurnosnih sustava samo u Americi počinjena šteta koja nadmašuje bilijardu dolara. U protekloj godini porastao je broj prijevara elektroničkom poštom. Banke su oduvijek bile omiljene meta hakera i njihovog malicioznog softvera. Međutim, tek su prošle godine među potencijalnim žrtvama otkrivene i neke domaće financijske institucije. Taj trojanski konj bio je na relativno, recimo, malo nižem nivou sofisticiranosti, što znači da zapravo nije ni mogao napraviti neku štetu za ove dvije banke, budući da koriste dvofaktorsku autentikaciju tokenom, no to znači da definitivno su se i naše banke počele pojavljivati kao primamljive mete za nekakve napadače iz inozemstva. Uz pitanje sigurnosti u 2009. i popularnost društvenih mreža osvijestila je problem privatnosti. Na internetu može biti privatnosti ako ste oprezni korisnik, ja bih tako rekao. Naime, kad bi definirali privatnost na internetu, ja bih rekao da privatnost podrazumijeva zaštitu nekih podataka koji su vaše, zaštitu vaše djelatnosti, da niko ne vidi drugi kojim servisima ste pristupali, što ste radili. Na internetu, potvrdila je i protekla godina, nema potpune privatnosti. Ovisno o tome koliko ste pažljivi, osobne podatke ipak možete sačuvati. Bitno je znati koje informacije ostavljate na webu, educirate se. Koliku količinu truda u zaštiti privatnosti ste spremni uložiti, toliko ćete biti i sigurni.